Ste i vi gost? Pitam, jeste gost ili ćete vi nas primiti? Nema, ajde se dim tamo si. Evo ja ću iskoristiti priliku da sve skupa se javim u ime premijere i u svoje lično ime. Premijer je odsutan, u Bosanskom klubu se nalazi, a zadužuje i u savjetnika Stefana Filaća da bude danas ovdje sa mnom na ovom sastanku. Zvao mi je predsjedavajući Skupštine, čuo je da imali kakve sastanke, ja ne znam jeste vi njegu poslali u njegov kabinet za ovaj sastanak. Ja sam još uvijek bio Ovo je rekao da je čuo samo radi kako sastanak, a nalazi se na sastanku u Kampanju. Ja sam se čuo sa gospodinom Čanševićem i znam od prilike kakva je tema ovoga sastanka. Drago je što su prisutni svi demobilisani govorci, da znamo čemu mi se nađe. Samo malo, te ja kad završim da vidimo koji su to problemi i kako ih možemo riješiti ili ne treba. Evo ja dajem riječ. Evo ja ću ovako, znači, pozivam svi, ja sam predsjednik Emisije Federacije boraca Unije Kraljevsko-Savskog kantona, gospodin Alan Vučić, predsjednik Skupštine Emisije Federacije boraca Unije Kraljevsko-Savskog kantona, gospodin Hasan Gavrac, predsjednik Emisije Federacije boraca Igorske Krupe i moj zamjenik, gospodin Hajdulik Kim, predsjednik Emisije Federacije boraca veterana općine Bihać, Jasmin Zare, predsjednik Emisije Federacije boraca Unije veterana Cazina i ovo se kaže upravno odgovorna organizacije, sve veterane i tako zvano odgovorno Unije veterana BiH. Prvo, pod broj 1, mi smo ovdje zakazali sastanak sa premijerom vlade Mostarskog kantona i mi smo zakazali sa njegovim savjetnikom. Znači, pošto je odgodio sastanak u petak, rekao lično da će danas biti prisutan, meni je lično objavio da će biti danas prisutan, znači, mislim da mi nećemo ostati na ovdje sastanku iz tih razloga, pošto nema tu premijera, još nam se jednom to desilo. Jer on se zove nekolicinu boraca, još nije tu sad prema 2, ovako ga nema, pod broj 1. Pod broj 2, ovaj sastanak je ugovorila pismenim aktom jedinstvena organizacija boraca Unije Kraljevsko-Savskog kantona. Ne znam, ovdje ima još predstavnika boračke organizacije, to su moje kolege koje ja sigurno uvažavam, ali mi ne želimo, znači mi smo donijeli zaključak, ne želimo biti na ovome sastanku da ćemo izrazu za televiziju, pošto mi imamo odluku naše skupštine i odluku kantonalnog upravnog odbora jedinstvene organizacije boraca Unije Kraljevsko-Savskog kantona, mi idemo sa svojim ciljem koji smo zacitali i nadamo se da ćemo ga ostvariti, pripreme za održavanje masovnih protesta. Zamolio bi svoje kolege i drugi boračke organizacija da nas ne sprečavaju i tome da naše nikakve saopćenje, jer to je interes za sve demobilisane borce sa cijelog područja Mostarskog kantona. Ja njih uvažavam, ali su trebali prije biti sa nama dogovor da mi dogovorimo jedan zajednički sastanak. Jer prošli sastanak kad je bio ovdje... Ja ću biti s tobom, nama da znaš. Svaka čast. Jer prije kad je bio sastanak, premijer je ugovorio sastanak, ali nije pozvao predstavnike jedinstvene organizacije boraca Unije Kraljevsko-Savskog kantona, znači niko od nas nije bio prisutan. Da smatramo da smo mi jedna ozbiljna organizacija, da sigurno radimo i da ćemo isprijeti. Mi već imamo oko 650 potpisnika, koji su potpisali za proteste u ova 2 dana, nadam se da će biti proklijeti, to je dovoljno. Tražit ćemo isplatu, evo imamo jedan zaključak koji ćemo samo kratko reći, mi ćemo napustiti, ja ćemo izdati za televiziju, potpis predsjedavajući Jadnik Bašić, potpis premijer vlade Mostarskog kantona, Šepsudin Dedić, potpis svede ministra morska pitanja, ministar Bojić, Okupić, Crna, Drevno, Čaušić i ostale, da nam nabraja sve brigadu, gdje nam je rečeno još 19.6.2009. godine da će se pokrenuti, da će se ispoštovati, evo ovo je zaključak original gdje je ministar Bojić potpisao, bio je premijer, ima premijer potpis, da će da se krenuti i da nam se mora u roku 30 dana isplatiti iz 2008. godine. Nažalost, 19.6. je prošlo 2009. Preko godina dana nije se ni pomoglo. Mi imamo svoj stav, ja ne želim da radim mimo svog upravnog odbora, mimo skupštine, mimo predsjednika skupštine, mi moramo raditi onako kako borci zahtijevaju, nas samo interesuje, isplate novčane naknade iz 2008. godine i 2009. godine, i da se vrati zakon u parlamentarnu proceduru o polovnom penzioniranju demobilisanih boraca armije Republike Bosne i Hercegovine. Ja sam imao toliko, ja ću da dalje. Mi idemo ovako da vidimo što tako.